Dobrodošao u moj video gdje ću ti objasniti kako se radi trening za gornji dio tijela u teretani. Većina kad ode u teretanu ne znaju koje vježbe da koriste za gornji dio tijela, ne znaju kako se izvode sprave i uopće ne razmišljaju da bi trebali raditi gornji dio tijela. Važnost treniranja gornjeg dijela tijela je jako bitno iz kojeg razloga. Leđa nam drže stup tijela, odnosno kralježnicu. Ali opet, ako radimo samo leđne mišiće, trpi nam prednji dio tijela. Također moramo raditi gornji dio tijela jer tijelo funkcionira kao jedna cjelina. Često se mogu desiti i translatirati problemi na kuku ako boli koljeno, na ramenu ako je problem leđa ili slično. Tako da moramo raditi cijelo tijelo. Moje klijentice uvijek rade cijelo tijelo, rade nešto manje intenziteta, odnosno manji volumen samog gornjeg dijela treninga u smislu ako treniramo 3 puta tjednom, ponedjeljkom i petkom radimo donji dio tijela, a sredinom tjedna radimo gornji dio tijela. Ali svakako ga ne izbacujemo i ne izdvajamo ga. Sam trening gornjeg dijela tijela će ti dati ženstvenu figuru, odnosno lijepe oblikovane ruke. Naravno, nećeš se prenabildati, ali ćeš imati lijepe oblikovane ruke, stomak, leđa, a i riješit ćeš se bolova u kralježnici ako ih imaš ili potencijalnih bolova i ozljeda koje bi možda s vremenom došlo. Prije svega, prije nego što krenemo na treninge, reći ćemo nešto samo o spravama u teretani. Teretana ima prednosti za bilo koji vid treninga jer imamo puno više rekvizita od šipki, utega, broja utega, odnosno opterećenja kojeg imamo u teretani. Svaka teretana ima po minimalno 500 kg tegova, imamo bučice, razne sprave, tako da gledat ćemo da iskoristimo sve što možemo. Sprave su također odličan izbor za početnike. Iz kojeg razloga? Sprave koriste dobro početnici i jako napredni vježbači. Za početnike je jako dobro što nam sprava ne daje mogućnost nekakve ozljede, odnosno da izađemo iz opsega pokreta koja sprava dozvoljava. Tako da, ako si početnica, slobodno radi na spravama jer sprave će ti dati nekakvu sigurnost, tipa kod bench pressa je sigurnije raditi chest press koji je na spravi i ne može se zapravo ništa desiti, dok kod bench pressa mogu pasti tegovi i šipka na tebe te možeš se ozlijediti. Idemo sad na trening lagano, prvo idemo objasniti zagrijavanje. Prije svakog treninga potrebno nam je odraditi zagrijavanje, bilo to vid neke kardio sprave tipa trake za hodanje, za trčanje, bilo to orbitreka, bicikla, airbajka. Na traci možete odraditi 5 do 7 minuta, 5 do 7 minuta razgibanje cijelog tijela, znači zagrijavanje otprilike 10 do 15 minuta, spremni smo za glavni dio treninga. Poslije kardio aktivnosti gdje smo podigli radnu temperaturu tijela, odradit ćemo nekakav tip razgibavanja koji vama više odgovara manje. Ja ću pokazati sad jedan primjer, tipa idemo krenuti od glave, rotacije glave, jedna strana, druga strana, pogledi, otkloni glave, radimo sve po 10 ponavljanja, ramena kruženje prema naprijed, velika amplituda pokreta, ne mala, velika amplituda unazad, rotacija u ramenu, odnosno kruženje unazad 10 ponavljanja, 10 naprijed, druga ruka također, naprijed, odradit ćemo zasuke, da aktiviramo kor, mišiće, duboke mišiće trupa, odradit ćemo otklone na titraj, odradit ćemo rotaciju, odnosno kruženje kukova, druga strana, malo koljena, prvi skočni zglob, izglob šake i možemo odraditi par dubokih čučnjeva sa zadržavanjem. To je to. Idemo odraditi gornji dio treninga, prvo ćemo krenuti od leđa. Sad ćeš čuti najčešće greške koje se rade na pojedinim spravama. Naravno dobit ćeš sve vježbe koje su potrebne da odradiš odličan gornji dio tijela. Ajmo. Prva vježba lat pull down, spustit ćemo klupicu, odnosno namjestit ćemo da kad sjednemo da možemo noge podvući ispod, da budemo čvrsti kako nas sprava ne bi podigla gore. Namjestimo opterećenje koje možemo podići sa jednostavnim klikom. Sprave mogu biti različite, ali sve su zapravo na sličan princip. Hvatamo šipku širje od ramena, podvučemo se. Znači česta greška kod lat pull downa je što se previše ljudi povuku iza i dobivamo neki tip veslanja. Ne. Znači bit ćemo vertikalni na
podlogu i povlačimo prema prsima šipku sa blagim otklonom unazad. Sa blagim otklonom unazad. I vratimo se naprijed kako bi stegnuli latissimus. Isto radimo ovu vježbu 4 serije po 12 ponavljanja. Također, prva vježba nam može biti neutralna, odnosno vježba za zagrijavanje gdje možemo manje opterećenje staviti i odraditi vježbu kao tip zagrijavanja i onda kad podignemo na radno opterećenje brojati te 4 serije radnog opterećenja. Druga vježba nam je cable row. Teretane znaju imati malo drugačiji oblik sprava, ali većinom su sve na sličan princip. Također uzmemo odgovarajući nastavak koji nam odgovara, mogu biti i u ovakvim oblicima kao neka V šipka, kao ravnija šipka. Ja ću raditi sa ovim, ovo mi je nekako najdraži oblik. Uhvatimo šipku, povučemo s leđima i cijelim trupom, znači leđa su nam ravna. Kad povlačimo, ne smije nam leđa biti zaobljena, ispravimo se, povučemo, namjestimo se noge čvrsto, ostanemo vertikalni na klupicu, odnosno na pod i pustimo da nas istegne sama sprava i povlačimo prema kukovima. Udah, izdah, udah, izdah, udah, izdah, udah, izdah. Također u ovoj samoj vježbi nam dosta aktivira se i biceps, također i mišići podlaktice. Također ovu vježbu radimo 4 serije po 12 ponavljanja. Odradili smo vježbe za leđa, idemo na prsa. Odradit ćemo chest press. Zašto na spravi? Zato što nam je puno sigurnija. Pozicionirat ćemo se, uhvatit ćemo malo širi od širine ramena, podvučemo lopatice. Lopatice možemo podvući na način tako da ispružimo ruke, podvučemo lopatice. Kad osjetimo da smo se nagnuli na klupicu sa lopaticama, uhvatimo šipku i idemo. Izdah, udah. Izdah, udah. Izdah, udah. Izdah, udah. Izdah, udah. Žene često ne rade vježbe prsa iz razloga zato što misle da im je nepotrebno. Doista vježbe za prsa su jako bitne jer tu također aktiviramo i rame i triceps. Svaki potisak aktivira dominantno pectoralis major, odnosno prsni mišić, ali nam rade kao sinergisti i sam mišić ramena i mišić tricepsa. Također ovu vježbu radimo 4 serije po 12 ponavljanja. Četvrta vježba, odnosno druga vježba za prsa nam je kosi postisak. Prvo ćemo uzeti klupcu, dićemo na nagib oko 30 stupnjeva. Također možemo na klupcama koje nam dozvoljavaju podići i namjestiti si sjedeće da ne klizimo. Uzmemo opterećenje, stavimo ga na koljena, iz kojeg razloga kad budemo radili potisak da nam, kad budemo raditi s većim opterećenjima, da možemo zabaciti na prsa. I sad kad idemo leći, automatski podižemo i koljena, zabacujemo te dolazimo u početnu poziciju za potisak. Lopatice podvučemo, noge jako čvrsto, idemo. Udah, izdah. Udah, izdah. Udah, izdah. Udah, izdah. Udah, izdah. Udah, izdah. Kad vraćamo, okrenemo i samo spustimo i tako vratimo opterećenje. Ovu vježbu radimo 3 serije po 12 ponavljanja. Kao što vidiš da smo za leđa odradili 2 vježbe po 4 serije, za prsa 1 vježbu po 4 serije i drugu vježbu 3 serije. Iz kojeg razloga leđa su nam jako bitna i leđa su nam puno bitnija za zdravlje i općenito za posturu od prsa, te ćemo se zadržati sa manjim intenzitetom i volumenom na samim prsima. Peta vježba su nam odručenje s bučicama za ramena. Odradili smo već mišiće leđa, odradili smo mišiće prsa, pogodili smo tu također i triceps i ramena. Idemo završiti ramena, uzmemo bučice, stanemo ravno, ispravimo se, blago se nagnemo, blago prema naprijed, ruke nemamo potpuno opružene, već blago ih skvrčimo i širimo. Kao da idemo poletiti. Udah, izdah. Udah, izdah. Udah, izdah. Udah, izdah. I što sporije spuštamo. Ovu vježbu ćemo odraditi 3 serije po 12 ponavljanja.
Što se tiče samog treninga, odradili smo glavni dio, 5 osnovnih vježbi, više od toga nije potrebno, ali daću ti još dodatne 2 vježbe kao bonus za biceps i triceps. Imamo jednu vježbu koju većinom možda i svi znamo, to je biceps krv, znači uzmemo bučice ili šipku i radimo pregibanje podlaktice. To izgleda ovako. Česta greška što ljudi podižu laktove. Laktovi su uz tijelo, čvrsti i samo podižemo podlakticu. To možemo na kraju treninga odraditi 2 serije, 10 do 12 ponavljanja. I 7. vježba, bonus vježba, je vježba za triceps gdje ćemo uzeti ravni nastavak ili nastavak nešto tipa ovome. Ja sam veći fan ravne šipke, stati ćemo ispred, ne trebamo se nagnuti i napraviti pretklon u trupu. Povučemo laktove uz tijelo, najčešća greška kad ljudi rade da im laktovi bježe često gore, laktove uz tijelo i radimo opružanje podlaktice. Udah, izdah, udah, izdah, udah, izdah. Također ovu vježbu ćemo raditi 2 serije po 10 do 12 ponavljanja. Što se tiče progresije, moramo konstantno povećavati opterećenje. Odnosno, ako dođemo sa istim brojem ponavljanja, sa istim opterećenjem do toga da nam postane lagano, znači u početku će nam biti nekako izazovno, kasnije kad nam postane lagano moramo podizati opterećenje. Možemo podizati broj ponavljanja do nekih 15 ponavljanja, ali nakon toga kad dođemo do 15 ponavljanja, tipa radimo lat pull down, mogli smo sa 40 kg 12 ponavljanja, sad nam je postalo lagano, odnosno možemo 15 ponavljanja, dići ćemo na 45-50 kg da opet možemo 10 do 12 ponavljanja. I tako ćemo raditi progresivno opterećenje konstantno. Jer ljudi dosta često kad odu u teretanu rade konstantno sa istim opterećenjem i kažu zašto ne napreduješ iz toga jer tijelo nema potrebu za adaptacijom. Mi tijelu moramo konstantno davati nekakav oblik stresa kako bi tijelo imalo razlog za napredovati. Ovakav trening možemo raditi 2 do 3 puta tjedno, ovisno kako vam je strukturiran tjedni plan treninga. Najvažnija stvar koju moramo zapamtiti da budemo redoviti na treningu, da imamo pravilno strukturiran tjedni plan treninga i da gledamo pravilno izvođenje vježbi. Na mom Instagram profilu benjamin.matošić možeš mi postaviti pitanje koje god te zanima na ovu temu. Rado ću ti odgovoriti, rado ću ti pomoći, tako da slobodno se javi. A ako želiš nešto više, u opisu mog profila imaš link koji te vodi na poziv sa mnom, odnosno da dogovorimo sastanak, dogovorimo poziv za mentorstvo i da krenemo raditi sa tobom. Do sada sam transformirao veliki broj ženskih tijela sa gubljenjem masnog tkiva, sa dobivanjem mišićne mase, sa zatezanjem, dobivanjem onog tijela koje žene vole, tako da ako su mogle one, možeš i ti.